Drage učenice i dragi učenici, lijep pozdrav. Moje ime je Hrvoje Knežević i mi ćemo nastaviti proučavati gradivo koje govori o Hrvatskoj iz vremena kraja 19. i početka 20. stoljeća. Naša današnja tema govori o parlamentarnom životu u Hrvatskoj. Nakon što pogledate ovaj video, moći ćete objasniti stanje u Hrvatskoj tijekom 19. stoljeća, pojasniti nastajanje prvih političkih stranaka i objasniti promjene koje su nastale u Hrvatskoj u ovom razdoblju. Na početku nekoliko manjih napomena. U svakom trenutku ćete ovaj video moći zaustaviti i napisati ono što se od vas bude zahtijevalo. Za ovaj sat će nam trebati papir, gumica i olovka. Prošli puta smo govorili o neoapsolutizmu, pa ćemo ovaj sat započeti sa malim ponavljanjem gradiva koje ste pretpostavljam već usvojili. Prvo pitanje je pojasniti pojam germanizacije. Iduće pitanje, kakvu je ulogu imao Josip Jelačić u ovom razdoblju? Iduće pitanje, navedi nekoliko gospodarskih promjena iz ovoga razdoblja, te posljednje, pojasni odluke listopadske diplome. Ukoliko ne znate odgovore na sva pitanja, molio bih vas da pogledate ono što smo zapisali prošli put. Nakon listopadske diplome, uvedeno je ustavno stanje. Na mjesto bana dolazi nova osoba koja se zvala Josip Šokčević. Vaš će zadatak biti u vaše preglednike zapisati ovu poveznicu, a ako ju pravilno prepišete, pronaći ćete tekst koji govori o životu i dijelu Josipa Šokčevića. Nakon što ju otvorite, odgovorit ćete na ova tri pitanja. Gdje je rođen Josip Šokčević? Navedi neke političke odluke koje su donešene u ovom razdoblju i koji gradovi postaju gospodarska središta Hrvatske. Pitanja nisu bila teška, pretpostavljam i vrlo lako ste našli odgovor. Koja je po vama najvažnija politička odluka koja je donešena u ovom dobu? Vjerujem da je ta odluka bila koja je govorila o uvođenju hrvatskog jezika kao službenog. Nakon što je uvedeno ustavno stanje, car je dao zadatak da se sazovu svi zemaljski sabori pojedinih dijelova Habsburške monarhije, a zadatak im je bio izabrati predstavnike u carevinsko vijeće. Članovi Hrvatskog sabora, jednom slika i vidite ovdje, neko si je dao truda pa je naslikao, umjesto da donesu odluku o najboljem predstavniku koji će predstavljati Hrvatsku carevinsku vijeću, oni su raspravljali o odnosima Hrvatske sa ostalim zemljama u monarhiji. Upravo u tom trenutku se javlja nekoliko političkih opcija, mi ćemo ih danas nazvati stranaka, koje su vidjele kako bi trebala Hrvatska politički djelovati prema ostalim državama u monarhiji i koja bi sudbina Hrvatske trebala biti. Najveći broj zastupnika u Hrvatskom saboru se priklonio politici koju mi danas poznajemo pod nazivom Narodna stranka. Oni su zahtijevali ili odlučili su podržati Hrvatsku u borbi zajedno sa Ugarskom, ali uz uvjet da se prizna Hrvatska ravnopravnost i neovisnost. Sad ću malo pojasniti što bi to značilo ravnopravnost i neovisnost. Sjećate li se iz 6. razreda? Kada Hrvatska stupa u zajedničku državu s Ugarskom? Znali možda neku godinu? Sjećate li se dokumenta koji se zove Pakta Konventa? U njemu su Hrvatska i Ugarska stupile, mi kažemo, u personalnu uniju. Personalna unija, dakle, to su bile dvije države koje je povezivala osoba kralja. S vremenom su Mađari počeli negirati tu personalnu uniju i počeli su smatrati Hrvatsku kao jednim od dijelova Ugarskog kraljevstva. Upravo su pripadnici Narodne stranke podržavali suradnju s Ugarskom, ali su od Mađara ili Ugara tražili da oni priznaju ono što je potpisano Pakta Konventom. Najpoznatije osobe koje su se, mi možemo tako reći, djelovali i koje su se borili za Hrvatsku u ono vrijeme su bili Ivan Mažuranić, evo ga ovdje. O njemu ćemo nešto malo više reći u idućim lekcijama, a druga osoba je bila Josip Juraj Strossmayer. Nadam se da ste čuli za njega,
a osim toga ćete dobiti nešto o njemu za napisati u domaćoj zadaći. Druga politička opcija je bila opcija koju mi u povijesti poznajemo pod nazivom unionisti. Unija znači zajednica. Oni su se zalagali za bezuvjetno ujedinjenje ili suradnju s Ugarskom i nisu tražili nikakva prava Hrvatske drugačija od onoga što su imali u tom trenutku. Predvodnici su bili grof Julije Janković i kasniji hrvatski ban koji se zvao Levin Rauch. I treća politička opcija su bili pripadnici, mi kažemo, stranke prava, koje su predvodili Ante Starčević i Eugen Kvaternik. Oni su se zalagali za pravo Hrvatske da sama donese odluke u svojoj sudbini. Od ove stranke prava će kasnije nastati Hrvatska stranka prava koja i dan danas postoji u hrvatskom političkom životu. Budući da Hrvatski sabor nije izabrao zastupnike u Carevinsko vijeće, a to nisu učinili ni neki od drugih sabora ili parlamenata ostalih dijelova monarhije, car Franjo Josip raspušta sabor i tako hrvatski parlamentarni život na neko vrijeme prestaje sa djelovanjem. Evo Franje Josipa ovdje. O njemu ćemo puno više učiti u nekim kasnijim lekcijama. Na kraju ćemo ponoviti što smo danas usvojili. Dakle, na listu papira ćete napisati odgovore punom rečenicom na iduća pitanja. Tko je naslijedio Josipa Jelačića na mjestu bana? Zašto car saziva Hrvatski sabor? Koje političke stranke poznaješ u ovom razdoblju? I kako je zasjedanje sabora završilo? Za domaću zadaću ćete prepisati u svoje preglednike ovu poveznicu ovdje, koja govori o životu i dijelu jednog od najvažnijih političkih figura onoga vremena, a to je Josip Juraj Strossmayer. Dakle, zadatak vam je zapisati nekoliko natuknica o političkom životu Josipa Juraja Strossmayera. Materijale i literaturu s koju sam koristio možete pronaći na ovoj poveznici ovdje, a ja vas sve lijepo pozdravljam i želim vam puno sreće.